Rano ujutro došli smo u kutiju Šibica prije početka treninga Mlade nade hrvatskog rukometa. Ugodnom druženju s Filipom Ivićem ispričao nam je kako je završio na golu, koji pritisak nosi sa sobom vrhunski sport, te kako je biti na terenu s najvećim zvijezdama svjetskog rukometa. A da nije rukometaš, Filipa bi možda gledali u nekom kulinarskom šovu. Moj status, evo, trenutno sam u rukometnom klubu PPD Zagreb, tu sam i započeo svoju karijeru. Osjećam se stvarno fenomenalno, kod kuće sam, najbitnije da branim i da imam minutažu. Imamo dobru mladu ekipu i nadam se što boljem rezultatu iduće godine. A što se tiče reprezentacije, ovo mi je treća godina u reprezentaciji. Stvarno fenomenalan je osjećaj kad nastupaš za Hrvatsku, za svoju domovinu. Tako se ja i osjećam, pogotovo prvi put kad sam došao. Sve sam te dečki gledao na televiziji i danas dijelim sobu s njima, tako da mogu reći samo riječi hvala. Evo, prije nego što dalje nastavimo, kako si odlučio prvi puta stati na gol? Obično malo jači igrači dođu do gola. Kakva je bila tvoja priča? Pa evo, ja se bavim rukometom jedno 12-13 godina. Više ni tamo 2003. sam negdje počeo trenirati kada su naši bili svjetski prvaci u Portugalu. Pa eto, došao sam na prvi trening, nije bilo golmana, trener je pitao ko će stati na gol. Eto, ja sam se ja i takve dan danas ostalo, ali prije rukometa sam trenirao karate još 7 godina. Tako da mi je to ostalo nekako u sport i ta želja za sportom i nisam se uopće bojao biti na golu i mogu reći da mi karate puno pomoglo kod nekih stvari sad, da ne idem detaljno u to, i eto, dan danas sam ostao na golu i hvala Bogu na tome. I dobro, dobro. Evo, da nisi rukometak, gdje bi te gledali onda? Pa joj, ne znam, to me svi pitaju, ali ovako, kod klinac sam volio, dosta me zanimalo kuhanje i volim gledati kuhanje, tako da ko zna, možda bi bio kuhar jednog dana. Dobro. Evo, kakav je osjećaj kad ti na 6 metara dolaze ljudi koji si donedavno gledao na malim ekranima, osjećaj kad ti Karabatić, Hansen ili Nađ u punom skoku i snazi dođu ono? Pa evo, ovu sezonu sam imao prilike igrati protiv svih vrhunskih igrača, protiv Nađa, Hansena, Karabatića, Ilića, protiv svih svjetskih golmana, da ne nabrajam sad sve, i stvarno nevjerojatan je osjećaj. To me isto često pitaju, pogotovo u areni kad je puna dvorana, taj doživljaj, to vam stvarno ne mogu opisati. I to je čar lige prvaka, da ima puno jakih utakmica, pune dvorane, i nadam se da će tako i biti dalje. Dobro, evo, baš se tiče dvorane, atmosfera u areni s Barcelonom, očekuješ ove sezone ponovno takav ugođaj, adrenalin, pune tribine? Pa očekujem čak i bolju atmosferu nego prošle godine, ipak se radi o najelitnijem natjecanju u rukometu, jaki protivnici, jaka grupa, naš dobar rezultat, i nadam se da ćemo ponoviti imalo koliko smo i napravili prošle godine. Evo, ti si velika perspektiva i više nisi nepoznanica u svijetu sporta, to jest rukometa. Koliko ti to predstavlja pritisak i u skorašnje vrijeme misliš i na odlazak iz Zagreba? Pa pritisak sad ovisi sve o igraču kako ga prihvati. Pritiska uvijek ima, jer da bi napravio rezultat mora biti pritiska. Svaka utakmica se mora pobijediti, sad je samo od igrača do igrača kako će ga on prihvatiti. Što se tiče mene, pritiska nema. Normalno, kad si krenuo prve utakmice, prvi nastup za reprezentaciju, sigurno da je bio onako neki neopisiv osjećaj. Ali pritiska mislim da ne bi trebalo biti. Što se tiče ostanka mog u Zagrebu, imam ugovor još par godina, tako da doma sam tu, osjećam se super i neka tako za sad i ostane. Dobro, evo, moramo spomenuti Ivana Balića. Balić je bio rukomet. Smataš li da je njegovim odlaskom jedan dio rukometa nestao? Pa mislim da Ivana ne treba puno predstavljati, ipak je slovi za jednog od najboljih igrača na svijetu i po prošlosti. Imao sam prilike s njim igrati godinu dana u Zagrebu i stvarno neko neopisivo iskustvo. Želim zahvaliti Ivanu za sve što je dao za hrvatski rukomet. Sigurno da neće biti isto koji kad je on bio. Donio za Hrvatsku puno medalja, puno rezultata i nadam se da će uskoro biti još neki Ivano Balić. Ja isto. Evo, očekivanja od nove sezone u Ligi prvaka? Pa prvo nas očekuju teške pripreme, puno pripremnih utakmica, turnira. Svi znamo u kakvoj smo grupi i kako nas očekuje ova cijela godina. SEHA Liga se još pojačava, ali ne znamo da li će ko ulaziti ili izlaziti. Reprezentacija, kvalifikacija za olimpijadu, olimpijske igre, Europsko u Poljskoj, ne znam šta bi rekao, puno rada, truda, reda, odmora i eto. Evo, jedan dan Filipa Ivića. Pa jedan dan, kad je sezona ili kad nije sezona. Kad je sezona, ništa, 2 treninga dnevno, odmor, kad stignem i idem na stručni studij za izobrazbu trenera. Tako da i u sve to pokušavam i obaveze na faksu rješavati.
ništa, kad stignem odmaram, tu i tam volim društvo, volim prijatelje, volim večerice, ručkove i tako da, ništa specijalno. Pa sad, pa jedan i drugi, Landin je jedan od mlađih najboljih golmana na svijetu, Omejera ne treba puno predstavljati, ali i jedan i drugi. Dobro, Barcelona ili Kiel? Barcelona. Karabatić ili Balić? Karabatić, Balić. Koji sport je san? Olimpijsko zlato. Najdraža obrana? Penal protiv Brazila, sad na svjetskom prvenstvu u osmini finala.